Za razliku od većine vršnjaka, Patrik odrasta u udomiteljskoj obitelji. Zamjenski roditelji, Marijan Franko i Ankica Obajdin, pružaju mu punu podršku, no bliži se vrijeme odlaska iz obitelji i stvaranja samostalnog života. Namjere su mi da krajem školske godine izađem iz svoje udomiteljske obitelji i da se u biti osamostalim, da si pronađem stan, da imam stalan posao. Patrik ove godine završava ugostiteljsku školu, a stalan posao u Opatiji već ga čeka. Prve dvije godine samostalnog života znatno će mu olakšati polica životnog osiguranja zaklade Vaša pošta u vrijednosti od 10.000 eura koju mu je danas uručila zamjenica župana Marina Medarić. Omogućavamo djeci koja nisu imali uvijek lake životne uvjete, ali omogućavamo, odnosno pomažemo im u njihovom snalaženju, u njihovom daljnjem životu. Primorsko-goranska županija od 2012. godine kroz zakladu Vaša pošta Hrvatske pošte osigurava sredstva za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi kako bi lakše premostila teškoće egzistencije od pronalaska prvog posla do plaćanja stanarine. Ja sam sigurna da sva djeca s kojom mi ovdje se nađemo dobiju jedan mali vjetrić u leđa koji uvijek daje nekakvu vjeru da uvijek na nekog mogu računati u zajednici, da je neko tko da im pomogne. Radi se o nacionalnom projektu koji se odvija u 21. županiji, a s godinama se sve više razvija. Tako da ove godine umjesto jedne police idu dvije. Polica više ne iznosi 6.000 eura nego 10.000 eura za svako dijete i isplaćuje mu se rentno u periodu od dvije godine. Od ove godine Primorsko-goranska županija sudjeluje sa dva osiguranja koje su osim Patriku uručena Šarliz Bakić koja je korisnica organiziranog stanovanja doma Maestral. U 14 godina djelovanja zaklada Vaša pošta uručila je više od 500 polica životnog osiguranja i donirala više od 3 milijuna eura u suradnji s 20 dječjih domova.